Sve gledatelje televizije Putih i slušalce Radija Marija pravog srdačno pozdravljam. Sa nama je pater Andrija, hvalim se si Marija. Uvijek. Sada bih vas zamolio da se našim slušateljima i gledateljima kažete gdje sam ja danas vaš gost. Ovdje nalazimo se u crkvi u Kutinskoj Slatini od Zagreba 80 km. A župa je posvećena titular župe blaženi Alojzije Stepinac. Kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Ja sam postao providnošću Božjom ministrant na neobičan način. Znači, negdje u 4., 5. razredu bile su u mojoj župi svaki mjesec neke pobožnosti, a bio je listopad, listopadske pobožnosti su se održavale i mi smo djeca išli rado na pobožnosti, ali mi dječaci po neki puta smo pobožnost preskočili. Išli smo, roditeljima sam rekao da idemo, ali u stvari nismo išli u crkvu, nego smo se vozikali na biciklu oko crkve. I tada nas uhvatio župni vikar, i on je rekao da su samo dva rješenja. Ili ćete postati ministranti, ili će on reći svojim roditeljima. Onda mi smo izabrali ovu prvu mogućnost. Tako da sam providnošću Božjom postao ministrant i u svojoj župnoj crkvi i puno, pa još u srednjoj školi sam ministrirao. Volio sam pjevati psalme, volio sam svoju župu, volio sam svoga župnika koji je otkrio u meni moje duhovno zvanje, ali ja nisam htio biti odmah kako on bio. Htio sam biti svećenik i župnik, ali nisam mu nikad rekao da bi išao njegovim stopama, da odem na bogosloviju. Tek kasnije, kad su bile pučke misije, a vodili su te misije u mojoj župi svećenici Deonijanci, svećenici Presvetog srca Isusova, redovnici koji djeluju u Hrvatskoj na tri mjesta, Sisačka biskupija, Zagrebačka nadbiskupija i Požeška biskupija. Ima nas sada 6 svećenika, baš moje družbe. Tako da evo, imao sam odličnog svećenika, dobre župne vikare koji su privlačili nas, bili su uzor. I volio sam igrati tenis na župnom farofu. To je isto bio jedan element koji me privlačio biti tu u toj sredini. Dakle, ta povijest listopadska je početak moga duhovnog zvanja. Kako vi vidite svetišće u Čestohovi, spomenuo na Polsku? Mogu reći da sam ja u Hrvatskoj dulje nego što sam živio u Poljskoj. Ja sam preko 30 godina u Hrvatskoj, a ostatak, još nemam 60, ostatak bio sam u Poljskoj s roditeljima, pa srednja škola, pa studij, teološko-filozofski studij. Što se tiče Częstochowy, mogu reći, a i to svi znaju,
To je glavno svetište, Marino svetište u Poljskoj. Jasna gora, Crna Gospa, Crna Madonna, gdje hodočaste mnogi. I ja sam hodočastio. Mislim da sam bio više od 100 puta, možda i više. Jer uvijek kad odem u Poljsku, a budem 2-3 dana i 4, onda skoknem autom. Vodio sam i vodim hodočasnike iz Hrvatske, dosta sam vodio. A po čemu je poznato to svetište, osim što je najveće u Poljskoj, Gospino svetište, ono je jedno od najvećih u svijetu. Prvo treće, četvrto, dakle Lourdes, Fatima, Guadalupe, pa Częstochowa. Częstochowa je poznata po tome što, barem ja tako vidim, a zapravo mnogi mogu otići i uvjeriti se, da u svibnju, kad poslije tih dana kad djeca pristupe prvoj svetoj pričesti ili nakon svete potvrde većina djece prvog pričesnika u odjeći prvog pričesničkoj idu zahvaliti Majci Božoj iz svih župa Poljske, većina. Dakle, hodočašće zahvalno. Tako i maturalci ne idu u Španjolsku, možda neko idu. Možda i neki idu i to je moguće. Ali većina maturalaca prije mature zapravo idu na taj hod prema Mariji. To je tradicija, to je dio vjere. Lijepo. Smo u godini milosrđa. Što znači riječ milosrđa? Ja sam bio na jednom predavanju našeg oca generala, Njemac, koji vodi našu družbu na Svjetskom danu mladih. Kad sam bio, imali smo susret devnjanske mladeži u Krakovo isto, na našoj bogoslovi. I on je tumačio što je znači riječ mizerikordija. I ja sam to zapamtio i to poću ponoviti. Dakle, riječ mizerikordija sastoji se od tri riječi. Miseri, kor, dio. Znači, biti, podijeliti dio svoga srca. Dio, komadić, kor, srce, mizeri, znači dati, darivati. I u toj godini Božjeg milosrđa, mi možemo to prakticirati na 14 načina. Držeći se tjelesnih i držeći se, odnosno vršeći duhovna dijela milosrđa. Gladna nahraniti, recimo to je tjelesno dijelo milosrđa. Ili duhovno neuka poučiti, dakle njih 14. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vašu župu, koji je vaš zaštitnik župe. Zaštitnik župe, ove župe u Kutinskoj Slatini je blaženi Alojzije Stepinac, svetac za mene. Ja sam iz Poljske, ali kao katolik i vjernik mogu smjelo reći, ja mu govorim, sveti Alojzije, moli za mene. To privatno mogu. A čekamo kanonizaciju. Dakle, on je zaštitnik ove župe. Ova župa broji 1600 nešto duša. Imam 4 takva naselja koja pripadaju župi. U 3 naselja su kapele, kapela Svete Ane, kapela Svete Jelene, kapela Svetog Josipa. Najudaljena je kapela Svetog Josipa, gdje imam redovito nedjeljom jednu misu u 8, a ovdje u Mutnoj crkvi imam 2. Dakle, svake nedjelje imam i blagdan, ima 3 svete mise. I ako imam, što se tiče posla, radim, djelujem na 5 groblja. Jer u svaku tu kapelu je i groblje, u župnu crkvu je groblje i još u jednom tamo naselju je groblje i u Kutini je groblje gdje se često pokapaju župeni moje sad župe. Dosta ide ipak na misu, na početku bilo manje. To ne znači da se odmah povećao broj, nego ipak ja želim da djeca koja se priprema za krizmu, pripremaju se za svetu potvrdu ili za svetu prvu pričest, ja želim i molim da dođu i roditelji. Je to malo smiješno da ja sam njihov roditelj. Ja sam samo koji mogu provjeriti ili pomoći.
tata i mama su njihovi roditelji koji su dužni ih odgajati i pripremati za svetu potvrdu ili svetu prvu ispovijed, odnosno pričest. I mnogi roditelji dođu, ako ništa drugo, dovedu dijete, jer dijete često je daleko, onda ne može. I zato možda i više ima sada župljana na misiji. Mogu konkretno reći za jučer, bila misa, nedeljna, tri mise. Dakle, u kapeli Svetog Josipa bilo 54, ovdje 217, a na večer bilo 24. Dakle, ako to uzmete i starije, i djecu, i nemoćne koji ne idu, to je postotak veliki. Nalazimo se u župnoj crkvi Blaženog Alojzija Stepinca u Kutinskoj Slatini. Evo tu pred nama svetište te crkve. Pred nama oltar u koji su ugrađene relikvije Blaženog Alojzija Stepinca, čiju kanonizaciju žudno iščekujemo. Tu, na tom oltaru, slave se misna otajstva svaki dan, nedeljnim blagdanima. Kad pogledamo gore, onda je iza oltara, na jednom stupu, lik blaženika Alojzija Stepinca, s podignutom rukom kao blagoslov i moli časoslov ili moli iz jednog molitvenika ili čita sveto pismo. Iznad njega, povodom godine Božjeg milosrđa, stavili smo sliku milosrdnog Isusa. Isus gleda nas, izlazi iz groba, iz mraka, ide prema nama, noge su u pokretu, ruka podignuta, to tumačimo u taj su Božjeg milosrđa da odriješuje grijehe i pokazuje na svoje srce iz kojeg evo, su zrake blijede zrake i crvene. To prema dnevniku svete Faustine Isus objašnjava da su to znakovi sakramenata Euharistije i krštenja, voda i krv, koje su zapravo potekle iz srca Isusova. Dakle, milosrdno Isus, prema onome što je Isus tražio od onoga koji će crtati, da se štuje takva slika preko svete Faustine, ona nacrtana, a Isus tražio posebno još nešto, da ispod njegovih nogu neka bude jedna molitva, jedan usklik, Isuse, uzdam se u tebe. I Isus je zapravo rekao da bez te molitve ova slika nije potpuna, ne sadrži ono što on je tražio. I još jedno što sam nedavno čuo od nekih misionara koji su u jednoj župi propovijedali o milosrdnom Isusu, da je to jedina slika u povijesti crkve koja ima natpis koji bi ih diktirao Isus, sam Bog. Ima dosta slika gdje naprijed piše Sveti Ivane Pavle II. Moli za nas, ili Sveta Faustino, ili ili Blaženje Alojzije, ali to su ljudi napisali. A ova molitva je izdiktirana od samog Isusa, jedina kroz toliko godine postojanja crkve, preko 2000 godina. S desne strane, evo ja sam stavio krunicu, nalazi se krunica jer je mjesec posvećen Gospi, kraljici krunica. Krunice i u ovoj crkvi molimo se svaki dan, imamo listopadsku pobožnost, zajedno s vjernicima molimo krunicu. S lijeve strane, tamo gore, do slike milosrdnica je fotografija, odnosno slika svete sestre Faustine Kovaljske. Časna sestra, živjela kratko 33 godine, u samostanu je živjela samo 13 godina i baš njoj se objavio milosrdni Isus. Ona je autor zapravo dnevnika, ali puno ima riječi koje je zapisala, a koje je izdiktirao sam Isus Krist. Ona je glavna zaštitnica godine milosrđa, jedna od pet koji su zaštitnici godine milosrđa.
Leopold Mandić, otac Pio, majka Terezija, Ivan Pao II. I još jedno što je jako važno, da Isus je apostolima, odnosno crkvi, darovao jednu molitvu, a to je molitva Oče naš. Izdiktirao Isus tu molitvu osobno apostolima, a preko njih darovao crkvi, i ona je najproširenija molitva u crkvi. A druga, zanimljivo, danas u crkvi, u svijetu, molitva najproširenija, to je krunica Božeg milosrđa. I to je druga molitva koju je Isus izdiktirao u crkvi preko svete sestre Faustine i darovao nama. To je molitva krunice Božeg milosrđa, koja je sada najproširenija po kugli zemaljskoj. A još više sada, nakon svjetskog susreta mladih u Krakovu, mnogi mladi su uzeli krunice, naučili su krunicu, odnijeli svoje domovine i sad nose sigurno tu krunicu i pripremaju se za sljedeći svjetski dan mladih u Panami za nekoliko godina. Pred nama vitraj koji je posvećen svetom Marku Križevčaninu, zaštitniku i biskupije. Nije on glavni zaštitnik, je zaštitnik Sisačke biskupije sveti Kvirin, ali jedan od zaštitnika, mučenik, proglašen svetim od pape Ivana Pavla II. Zajedno sa svojom subraćom podnio mučeništvo. Ovaj vitraj darovao monsignor Vladimir Stanković, generalni vikar Zagrebačke nadbiskupije i osobni tajnik nadbiskupa kardinala Šepera, koji je bio predstojnik Kongregacije za nauku vjere u Rimu i koji je bio prijatelj kardinala Vojtile. Danas znamo tko je on, sveti Ivan Pavao II. Taj vitraj, ali ne samo taj vitraj, nego dosta sredstava za izgradnju ove crkve darovao monsignor Vladimir Stanković. Zašto? Zato što rodio se, živio i zapravo volio svoju župu Kutina. On inače rodio se i živio u Kutini i zato volio svoju župu. I prije nego što se ova crkva počela graditi, znači prije 15 godina, on je svojim sredstvima pomogao pri izgradnji ove crkve, jer je sin ove zemlje i ovog tu kraja. Ovaj vitraj je posvećen blaženom Alojziju Stepincu. Predivan vitraj. Dar monsignora doktora Stjepana Latkovića, dugogodišnjeg hrvatskog župnika u Americi. A što je zanimljivije, što mene fascinira i zapravo raduje, doktor Stjepan Lasković bio osobni tajnik nadbiskupa kardinala Alojzija Stepinca. I on isto tu iz ovog kraja. Zato je, evo, i on osjetio potrebu da podrži izgradnju ove crkve. I zato, evo, to što je predivno, da uz relikviju onoga komu on je poslužio ili pomagao, uz relikviju Alojzija Stepinca, imamo i uspomenu i dar njegovog tajnika. Kako vi vidite mlade u vašoj župi? Mladih ima u župi. Ako ništa drugo, poznajem 34 mladih, jer prošle godine sam ih pripremao za svetu potvrdu, ali od njih 70% zadnji puta sam ih vidio na krizmi. S mladima je teško raditi. Svakome tko bi htio čuti od mene savjete kako s mladima raditi i uspjeti u radu s mladima, imam dva savjeta. Strpljenje i imati konkretan plan. Bez toga danas mladima nula bodova. I ne smijem, i ja ne očekujem, ja imam iskustvo vrlo dobro u radu s mladima
jer u Zagrebu sam puno godina vodio Hrvatsku devonjansku mladež i danas ta zajednica, a to već 15 godina kad je ta grupa, redovito na sastanke utorcima, redovito su sastanci tamo utorcima, blizu 40 mladih dođe uvijek. I po tom principu ja ovdje radim, dakle strpljenje, nemaju očekivati odmah rezultate da će doći 100, za sada imam 5. I plan, po planu radimo. Svaki tjedan srijedom se sastajemo. Posebno sada, zato što se pripremamo za susret Hrvatske katoličke mladeži u Vukovaru, u travnju, zadnja subota i zadnja nedjela u travnju sljedeće godine. Možete nam o ovom susretu u Vukovaru nešto više reći, ukratko? Ukratko, o tom susretu, to su redoviti susreti. Svake druge, treće godine, već po koji puta, je susret Hrvatske katoličke mladeži u nekoj biskupi ili nadbiskupi. Sad je došlo red po dogovoru biskupa Vukovaru. Mene to raduje, Vukovar ipak je to veliki simbol iz grad trpljenja, iz grad oko kojeg se sukobljavaju različite frakcije. Geslo tog susreta je Krist, nada naša. I po prvi puta se promijenio program, što sam jako zadovoljan, jer do sada je bilo da subotom smo bili na susretu, zajedničkim, a nedjeljom po župama. Što se pokazivalo kroz godine, da to nije bio dobar put, nego najprije sad idemo po župama, popodne dođemo u subotu ili do podne, budemo na nekoj župi, a tek u nedjelju imamo svečanu zajedničku misu i doma, to je to. A ne, pa zapravo malo se izgubilo. Da. Izmučili smo se nekim tim susretom, tako sam ja barem u subotu, a u nedjelju po župama, to da sam nikom niš. Bilo je lijepo i u Dubrovniku i u Sisku 2012. Ali osobno sam zapravo za tu novu soluciju. Da je po župama subota, a u nedjelom drugi dan u jednom nekom mjestu, na nekoj livadi ili nekoj dvorani, ali mislim na nekom stadionu, da se svi mladi okupe i zajedničko veselje i doma. Kako vi vidite obitelj u ovih vremenima, kisao, pa baš i teško? Za obiteljima? Da. Zapravo, biskupi u Hrvatskoj su zaželjeni i traže od župnika, svih župnika, da osnuju obiteljsku zajednicu. Da bude u svakoj župi obiteljska zajednica. Ja takve zajednice ovdje nemam, jer sam kratko ovdje. Ali u staroj župi, u bivšoj župi sam imao. I to oko 30 obitelji. I još do danas to funkcionira. Vjerujem da ću kao treću zajednicu, četvrtu, osnovati ovdje, ako me zdravlje posluži, obiteljsku zajednicu. Što se tiče vrijednosti takve zajednice, neprocjenjiva. Jer bez obitelji, bez oca i majke, zapravo nema ništa. To je crkva u malome. Teško je raditi s obiteljima, jer obitelj danas je razmijena. Današnji mediji, današnji svijet, prigode, sve rade da se obitelj razvali, da se razjedini, da uloga oca ne postoji, majka bude dobro, neka skuha i čuti. Djeca bilo gdje imaju sva pomagala, mobiteli, internet, što im treba roditelj. Ja sam se jednom iznenadio u ovoj župi kad je došao biskup. Mislim da je došao krstiti 5. dijete, biskup Košić, i došli su ministranti. I bilo je par dana prije početka školske godine. I biskup pita tu djecu, ministrantice, ministrante, da li se radujete da bude početak školske godine? On kaže ne. Zašto? A to sve mogu naći na internetu. Onda mi smo se počeli smijati. Dakle, kako djeca danas razmatraju. Njima ne treba kuća, mladom pokoljenju, ni obitelj, jer su puni današnjih pomagala. Za sada, a dovoljno da nestane struje, onda natrag. Točno tako. Kako se vi osjećate uspomene 30 godina svećeništva?
To je, to je prošlo 19. lipnja. Proslavio sam ovdje 25, ne, nego 30. 30. obljetnicu, inače se to ne slavi na veliko, ali je kad župljani se otkriju, ili ja kažem, onda župljani, ja nisam ništa govorio, župljani su ipak pripremili jednu, kao jednu uspomenu sličicu i pisalo 30. obljetnica, čestitamo, i posle su me pozvali na domjenak u tu društveni dom. Dakle, evo, minulo je već 40 godina svećeništva. Svih 30 godina, minus jednu, sam u Hrvatskoj. Jednu godinu sam bio u Poljskoj, jer me poglavar zadržao za vrijeme rata, 91. na drugu u Poljskoj, i rekao tamo, nećeš ići, jer ja sam tvoj poglavar, ja sam htio doći. Ali on je poglavar, ne možeš na svoju ruku, pripadaš ti jednoj obitelji i oni to odlučuju. 30 godina svećeništva i u tim godinama mogu nabrojiti važne takve dane. Ja sam u prošloj župi bio župnik 22 godine. Zato što sam gradio crkvu i pripremao i dio gradio samostan i stvarao zajednicu, sve papire, papirologiju i tako dalje, da postojimo legalno. To mi isto oduzelo dosta živaca i vremena i života, ali to tako je. Zatim bio sam par godina poglavar distrikta naše družbe, austrijsko-hrvatskog, 6 godina. Osim tih obveza koje sam nabrojao, putovao sam po svijetu. Njemačka, Belgija, kad su bili sastanci poglavara, onda sam morao biti. Neke sam preskočio, jer nije se moglo sve. Sreo sam puno dobrih ljudi za vrijeme tih 30 godina. Očeva, majki, djece, staraca. Za vrijeme moga djelovanja rodila se i duhovna zvanja i u našu družbu. Možda nisam ja direktno ovako nagovorio nekoga, ali svojim poticajem preko sestre, preko majke. Onda imam jednoga takvoga na savjesti, da je otišao na bogosloviju, studira sad u Poljskoj. Jednog ministranta, koji sad je karmeličanin. I poslije jedan dečko koji je diocezanski svećenik u Riječkoj nadbiskupiji. To u bivšoj župi, ne. I nekoliko časnih sestara. Nisam ja direktno s njima povezan, ali molitva, poticaj, teku radost, zajedništvo, sigurno su to zapravo stvari koje nekog mladog čovjeka potaknu. Bit ću ja kao pater Andrija ili naš župnik ili ovaj deonjanac. Što bih još rekao, da zapravo što sam na početku govorio, da ja sam u Hrvatskoj više od 30 godina i zapravo ja se osjećam doma. I kad putujem iz Poljske u Hrvatsku ili iz Hrvatske u Poljsku, ja u stvari ne znam gdje sam. Već sam izgubio tu ravnotežu koja me zemlja više zvuče. Ovdje je zapravo moj sad dom, ovdje je moje mjesto života, djelovanja, zato što tu boravim. Po odredbi poglavara, po odredbi biskupa i u ime družbe naše djelujem. U ime crkve katoličke. Svi smo mi braća i sestre u Kristu i verovatno je biti svećenik i po koji put i teško, ali ima i radost i veselja, ali verovatno je ovo pokriće zmonjeno. No, duhovno zvanje se rađa u župi tu gdje se moli za zvanje i tu gdje se u obitelji. Ja se sjećam svoje pokojne majke koja je dolazila na misu ujutro, nedjeljom, recimo što se sjećam, i bila u prvoj klupi i molila s drugima i vidjela mene kako ministriram. Onda vjerujem da imala i tu nazanu. Ako već ministrira,
pozvali ga u tu službu. Zatim sam imao uzorne svećenike. Dakle, molitva, primjer. A tamo gdje se ne moli za zvanja ili neki loša riječ o svećenicima ili nema poticanja, ne potiču roditelji, imaju djecu, budi ti svećenik, ti bi mogao biti častna, ti bi mogao svećenik biti ili častna sestra. Ako roditelji ništa o tome ne govore, ili se boje toga, ne, ili brane, onda kako zvanje dogodno? To se uguši kao zrno pšenično koje pada negdje na suho tlo i dođe malo sunca i nema zrna više. Kako vas i nas prati naša nebeska Gospa? Zapravo, da bih rekao, ja ću samo tu reći sljedeće. Od malih nogu se sjećam da s moje kući molila 10 crkvenice roditelji. Kad su bili skupa, ako bi tata imao noćnu smjenu ili popodnevnu i nije stigao doći na vrijeme, onda sjećam se da nas petero djece, imam dva brata i dvije sestre, i majka i otac, mi smo klešali oko kreveta svi i molili Oče naš, deset zdrav Marija Slavovodca i pozdrav Anđelovski, svaku večer. Često je to bilo prije još filmova koje su mogli gledati, da se izbjegne neka situacija. Nesparo smo. Mi televizija, a vi Kruins. Posle sam saznao i sad znam da roditelji su se uključili u zajedničku molitvu svih obitelji u Poljskoj. Moliti krunicu, desetice krunice. Tu inicijativu pokrenuo kardinal Višinski. Višinski, koji je bio u zatvoru tada. Komunisti su ga zatvorili. Kao i mnoge druge tu u zemljama istočne Europe. Vlasti tadašnje su zatvarale kardinale, biskupe. A i tada on iz zatvora pokrenuo inicijativu da se obitelj moli svaki dan, svaku večer. I moji roditelji su to prihvatili radosno i tako su nas poticali. Mi smo to rado molili i to dosta godina. Mislim, do tada, dok nisam otišao na bogosloviju, u novi svijet naše družbe. Sada bih vas zamolio da nam nešto kažete o hodočašću, o Mariju Bistricu ove godine koje ste i vi vodili, kako je bila i možda uspomene. No ja sam još sada koordinator, dakle kao voditelj, koordinator štovatelja Božeg milosrđa u Hrvatskoj, a i šire. To je volja. Do sada su bili drugi svećenici, Hrvati, a volja Božja, oni su ili premješteni, ili otišli su na neki studij, ili su sami odustali, imali su neku prepreku. Onda je grupa, znači voditelji iz tih malih zajednica, dogovorili su se da će meni dati tu službu. Ja tu službu vodim godinu i nešto. Do kada će to biti, ja ne znam, ali u svakom slučaju ja kao taj koordinator zajedno sa drugima, sa tim užim vijećem, dužni smo bili pripremiti nacionalni susret štovatelja Božeg milosrđa, a ovaj put je već treći. Prvi je bio u Zagrebu i u Trnovnici, drugi bio u Puli, a sad, evo, a bio je još između drugog i trećeg susret štovatelja, nije to bio nacionalni, susret štovatelja Božeg milosrđa u Splitu, što se pokazalo isto dobro. I organizirali smo treći nacionalni susret u Mariji Bistrici zbog godine milosrđa, ali zbog da ide se nešto da se nastavlja. Odabrali smo datum 22. listopada. Prvo odabrali smo Mariju Bistricu i je to nacionalno svetište. Da dođu svi štovatelji Božeg milosrđa i svih župa Hrvatske, koji jesu pravi štovatelji, ne svi, nisu došli svi, ali puno je došli. Dakle, u mnogim župama u Hrvatskoj
a i u Bosni i Hercegovini, i u Sloveniji, a i u Poljskoj, postoje zajednice koje nose zajedničko ime Faustinu. I tako i iz cijele Hrvatske došli su u Mali Bistricu, jer je to nacionalno marijansko svetište. Možemo reći, došli smo Gospi milosrđa. U godini milosrđa. Izabrali smo 22. listopad, jer je tada spomen dan svetog Ivana Pavla II. Blagoslova. Dakle, ali prvi razlog je bio kontinuitet, da se ti susreti nastave, da budemo zajedno, posebno u godini milosrđa, u Mari Bistrici, gdje je papa Ivan Pavel II. Bio, proglasio Alojzija Stepinca blaženim, a sa sobom sam uzeo, sa sobom smo uzeli relikviju Ivana Pavla II. I svete Faustine. Posjedujem ja osobno te relikvije, ali ne držim tu, nego u Trnovčici, jer tamo sam bio prije župnik, onda sam napravio i posebne ormariće, oltariće male, gdje se te relikve se sad nalaze. I kad mi treba ili drugom treba, onda uzmemo i nosimo. I tada smo, evo, doživjeli da je Ivan Pavel II. Bio ponovo. Relikvija Ivana Pavla II. U tom relikvijaru je jedna kap krvi. Taj relikvijar, tu relikviju sam dobio od kardinala Đibiša. Pisao sam molbu, obrazložio sam zašto to tražim. I nakon par mjeseci ta molba bila tamo, mi smo dobili odgovor da dođemo i dobili smo. I zato smo i uzeli na Mariju Bistricu, jer smo imali prigodu da dodirnemo ili poljubimo relikviju, ne samo radi neke fore, nego mi znamo zašto. Željeli smo i želimo da nas sveti Ivan Pavel II. Zagovara, jer je tu prisutan. Poslije, osim toga što je bila tamo sveta misa, imali smo pobožnost križnog puta, prošli smo kroz vrata milosrđa da dobijemo jubilejski oprost i kao koordinator štovatelja Božeg milosrđa, po dogovoru, ja sam zajedno sa drugim svećenicima i vjernicima posvetili smo domovinu Hrvatsku i sve staleže i sve zajednice i sav hrvatski narod Božem milosrđu. Zato nije predivno u godini Božeg milosrđa. Posveta. Ja sam čitao čin posvete, a cijeli puk, puna bazilika i okolo, ponavljali su. I mnogi su poslali nama zahvale, da su to doživjeli lijepo. A nije čudo kad je godina Božeg milosrđa. Lijepo, lijepo. Kakav pogled imate vi na nerođenu djecu? Ja ću ponoviti ono što sam puno puta čuo. Da moja mama nije me htjela roditi ili začeti, ili da me pobacila, mene ne bi ovdje bilo. I nema nikakve sile zemaljske koja bi mogla to opravdati. Dakle, od začeća do prirodne smrti čovjek je osoba, dijete Božje, i tu pričati nema više što. Tim više što sam ja iz Poljske i gdje je ipak zabranjen abortus, osim par slučajeva po dogovoru u parlamentu i po pristanku većine naroda. Dakle, ja sam za život, jer ja sam živ tu, u svijetu, a da nije bilo tako, mene danas tu ne bi bilo takvoga kakvog vidite. A ko ima pravo podići ruku na drugog čovjeka? Kad neko ubije drugog čovjeka, ide u zatvor ili kazna, slično. A ko ima pravo? Bog je vladar života, Bog je život. Ako to netko ne razumije, kao osoba koja ima razum, slobodnu volju, savjest, onda nikad neće shvatiti. I badava pričati 100 godina, kad je netko zadojen još nekim neznanjem ili svojom ideologijom i svojom ovom nekom željom da sam ja potpuno slobodan, da krivo.
I s takvima nema što pričati jer gubimo vrijeme i gubimo živce. Pričaš. Jednostavno treba reći, ja kao svećenik, katolik, ja sam za život. Tako. Točka. Amen. To ste lijepo kazali. Kako vi vidite svetek Ivana Pavla II. Koje ste i malo prije napomenuli? Kad sam preuzeo ovu župu, a i u staroj župi u Trnovčici, primijetio sam da me Ivan Pavel II. Prati. Kad sam došao 1986. godine, ajmo, u Hrvatsku, u staru državu, onda sam nakon par mjeseci otišao u Rim. U Rim i tamo mi je kolega omogućio da imam privatnu audijenciju. Više nas je bilo, ali i zabranio. I tada sam dobio od Ivana Pavla II. Ovu krunicu. Dakle, ona ima 30 godina. I još nije se uništila. I Ivan Pavel II. Uzeo i dao meni. A ja nosim sa sobom. Zato nije lijepo. Lijepo. To je relikvija zapravo. On je držao relikvija drugog stupnja, možemo tako reći. Dakle, evo, po tome ga pamtim da sam njega sreo kao svećenik. A bio sam kao bogoslov, kad je papa Ivan Pavel II. Bio zabran za papu Karol Vojteva, kad je došao prvi puta u Poljsku. I svaki put kad se dolazi u Hrvatsku, bio sam na privatnoj audijenciji u nuncijaturi u Zagrebu, uz pomoć dobrih ljudi, ja Poljak, prešvercao sam se na neki način, da poštivao sam protokol. Ivan Pavel II. Uvijek me pratio, susretao sam se ga i rukovao, češće možda neko drugi. I nakon smrti Ivana Pavla II. Iz Rima su došli mladići iz Trnovčice i rekli: Pater, imamo jednu ideju, mi bi skupljali novac za relijev Ivana Pavla II. Skupljajte. I skupili su dovoljno i tako da smo napravili, ima u župi Trnovčica, u župi Marije Majke Crkve i svetog Maksimilijana Kolbea u Trnovčici, baš njegov relijev. I napisao sam sa strane, rekao sam tom umjetniku da napiše Ivan Pavel II. Veliki, da neka ne stavlja niti blaženi, niti sveti, jer može biti brzo to i morat ćemo ponovo nešto raditi. I nisam bio u pravu. I evo, do danas je taj relijef tamo i piše Ivan Pavel II. Veliki, znači svetac, brzo postao blažen, svet, a njegov život prati Božje milosrđe, cijeli život. On u svojim spisima, uspomenama ponavlja: osjećam da sam stalno u Božjim rukama. To je zapravo to, često znao posvjedočiti. I zamislite, on je proglasio svetom, ajmo tako reći, svetu Faustinu. Posvetio svijet Božjem milosrđu. Umro u oči nedjelje Božjeg milosrđa. Na nedjelju Božjeg milosrđa proglašen blaženim i na istu nedjelju, malo kasnije, proglašen svetim. Zar to nije to? I kad sam preuzeo ovu župu, odmah sam rekao, ova crkva ima puno ovih vitraja i lijepi oltar gdje su relikvije blaženika Alojza Stepinca, mora biti slika svetog Ivana Pavla II. I ona se tu nalazi. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vaš glasnik milosrđnog Isusa. U smislu kojem, jer ja ću reći sljedeće. Što se tiče tog glasnika, ja razumijem trostruki glasnik. Glavni glasnik, to nedavno moja družba, znači ja kao poglavar tada distrikta, poduzeo sam korak da ćemo izdati dnevnik Svete sestre Faustine Kowalske i koji ćemo prevesti iz originalnog jezika, s poljskog. Jer do tada bio u funkciji, u opticaju, dnevnik isto Svete Faustine, ali koji je preveden iz njemačkog na hrvatski. I
tamo bilo dosta nesvatljivih. Tumačenje nije bilo ok. Moglo se koristiti, ali po meni nije bilo dobro. Vratit ću se na jednu stvar. Sveta Faustina i dnevnik bi davno bio priznat od Rima. I ona bi bila brzo proglašena blaženom. Ne 93. tek. Zašto? Zato što su sestre prevodile na talijanski iz poljskog i krivo su prevodile. Dodavale su. Su sestre. I zato Vatikan je zaustavio jer je puno bilo neshvatljivih formulacija. Nego tek kad Ivan Pavel II. I kardinal Šeper, Hrvat, šef kongregacije za nauku vjere, kad su odlučili da će provjeriti ponovo što piše u originalu i da će stručnjacima, onda se pokazalo da je dnevnik sasvim drugi. I zato, uvidjevši te pogreške, koje su, ne su njihovom krivnjom, neki su preveli s njemačkog na hrvatski i koristili smo, i ja sam koristio. Ali rekao sam godina Božjeg milosrđa, ja kao Poljak sve ću poduzeti da netko prevede s poljskog na hrvatski. I uspjeli smo. Sad imamo pravi dnevnik sa svim dozvolama i biskupa, i biskupske konferencije, i sestara s Krakova, sve imamo dozvole. I on sad i opticaju i sad se koristi, ljudi to vole, premda stari imaju, ali novi već koriste. To je jedno, to je taj glasnik o Božem milosrđu, to je dnevnik. A drugo, mi kao Družba svećenika srca Isusova de Onjansa izdajemo 3 puta godišnje glasnik Vrijeme srca, to je čisto naša karizma. Ali ja mislim da vi pitate što, otkud i kako sa glasnikom ljubite jedni druge, je tako? Ljubite jedni druge. Ljubite jedni druge, glasnik, glasilo, posebno je u potpunosti, većinom, 90% je posvećeno Božem milosrđu. Ali ovaj glasnik zapravo nije naš. Taj glasnik je vlasništvo jedne družbe u Poljskoj, muške družbe, svećnici, misionari, kako bi to rekao, misionari, svećenici, misionari Kristovi, tako se zove, kad prevedeš na hrvatski. Oni izdaju glasnik Miujčeće, na poljskom, za mladež i za Poljake koji žive izvan Poljske, sa dijasporom. I ja sam vidio da taj glasnik je predivan posebno za mladež. I pisao sam redakciji da mi dadu dozvolu da ja to mogu prevoditi na hrvatski, jer se prevodi na kineski, na njemački, engleski, a na hrvatski neće. Čekaj malo. Ako mi dadu dozvolu, Bog će dati im sredstva. I tako smo došli da dobili smo, uz neke namo dogovore, dobili smo autorska prava i mi prevodimo većinu članaka, ali više od pola je dodatno o Božjem milosrđu. Iz terena, iz Hrvatske, iz naših župa. I to glasilo izdavali smo kroz 15 godina i još ako Bog da, bit će novi broj, a brzo se raziđe. I mnogi vjernici su toliko pametni i dobri da dadu nešto za taj broj, da imam za sljedeći broj. Da nema čitatelja, da ne bi ni bilo tog broja. Ja skupljam cijelu godinu za novi broj, jednom godišnje. Inače oni izlazi 4 puta godišnje u Poljskoj, čak i možda više. A ja nemam sredstava i zapravo nemam osoba koje bi to dijelile ili prodavale ili vozile vamo tamo. A uz ovoga svetkovinu Božjeg milosrđa, mnogi to žele. I to je, mnogi kažu, mladi i svećenici, i biskupi, i čak i kardinal ovoga Pulić, Sarajevski, isto tako rado čita. I pohvalno imamo, pohvalnu riječ, pošalju nama biskupi, ili svećenici traže, a mi kad brzo to podijelimo ili nekako prodamo pod navodnicima, onda nemamo posle. Ostaje 10 primjeraka, inače smo do 10.000 primjeraka do sada jednom godišnje tiskali. A to je glasilo prvenstveno u Hrvatskoj za štovatelja Božjeg milosrđa i za mladež. Ali na omotnici piše ovako,
Ne samo za mladež, nego za sve ljude dobre volje. Vrlo lijepo. Ja bih želio gledatelje napomenuti da baš na želju gledateljice sam danas gost patra Andrija i da moji naši slušatelji, oziroma gledatelji, može napisati i preporučiti goste i mi, ako po Božji providnosti, ćemo ih gostiti. Pater Andrija, ja bih vas želio zamoliti, odakle uzimate moć da ste tako bliski ljudima i mladima i Bogu hvala da na ovakav način znate da radite sa mladima. Prvo, ja sam iz takve župe gdje nešto se događalo. To znači svećenici, župnik, župni vikari, dva su bila uvijek. Tri svećenika na župi od 3000, to je dosta lijepo, ne? A kad imaš župu veliku od 10000, jedan župnik, šta će on napraviti? Samo trči po groblju i krsti i vjenča i jedva preživi. A kad bi bilo više svećenika, ja sam iz takve župe gdje smo imali prijatelje svećenike. Oni su htjeli s nama surađivati, predstave, tenis, ministriranje, jaslice, puno toga. Onda ja, kad imaš, kako bih rekao, iskustvo i vidio si nešto ili dodirno nešto, tu ću reći jednu stvar važnu. Ja često vodim župljane na hodočašće, ne samo u Hrvatsku, nego u Poljsku ili drugdje. I kad se župljani vrate, oni su bolji ljudi. Zašto? Zato što vide da se može još ljepše, a cijene svoje. Je predivno, ali zašto ne bi mogli to u Hrvatskoj? Jesmo mi bjedniji od Poljaka ili od drugih naroda? Ne. Jer čovjek ne ovisi samo o zemaljskom kruhu. Dakle, prvo, taj izvor snage, izvor ideja, to od malih nogu, od kuće, od društva, od prijatelja. Drugo, vidio sam kako mogu naučiti puno od svog župnika i župnih vikara. Ovaj ima ovu ideju, ovaj ima drugu ideju. Ja sam to zapamtio. Ja, na primjer, sam pjevao psalme. Kad sam išao negdje, onda mi župnici tražili. Došao ovaj Andrija, Posko, na oproštenje, pita župnika mojeg, došao, nek dođe pjevat psalme. Ja, recimo, na Mariji Bistrici sam pjevam psalme. To sad u Poljskoj ne, ali karikiram. Zato je, evo, tako da kad vidiš da župnici, svećenici imaju ideje, poslije sam puno naučio jednog svećenika kod kojeg sam živio u Zagrebu, koji sam bio župni vikar, pokojnog župnika Željka Juraka. On je iz Sutlen, tu na granici Hrvatskoj. Kako je to? Hum? Sutlen? Da, da. Ne, to nema veze. Onda sam od njega isto puno naučio. On mi je rekao kad sam ja tek došao k njemu i govorio sam hrvatski koliko toliko, on mi je rekao, Andrija, godinu dana možeš doći po danu i po noći pitati me ako nešto ne razumiješ, ali kad prođe godinu dana, kad te ja vidim kod mene, bit će svašta. Dakle, on mi rekao, uči, ja sam od njega jako puno naučio. Zatim bio sam otvoren na suradnju s djecom, Zahvaljujući djeci u župi, ja sam brzo učio jezik, jer su one mene ispravljale. Ne govori se, pater Andrija, tako, a to kako? I oni kažu, ja ponavljam. Dakle, blizina i ovo treće, ja sam bio u Trnovčici ili u nekoj župi dugo, onda sam surađivao s mladima i mogao sam ih odgajati. Tako da sam mnoga, dva, tri pokoljenja odgojio mladih, djece, jer sam bio od krštenja pa do vjenčanja s njima, to jako puno znači. Kad si ti dulje na župi, tada ti možeš se osloniti na nekoga. A kad svake godine mijenjaš župu, ti jedva dođeš, otvoriš vrata i pakiraš se. Zato evo. I puno zapravo čitam. I ne samo svetopismo i brevijar, to je naša hrana, ali puno čitam. Tražim i na poljskoj stranici naše družbe, na talijanskoj stranici, što oni tamo rade. Na Filipinima imam jednog prijatelja, što oni tamo rade, onda ga pitam, daj mi to prevedi što su ta mladež tamo napravila. I uzme ideju,
I zapravo što, bolje biti vesel nego tužan. Točno tako. Šteta što, jer se bliži kraj ove emisije, da moramo završiti i tako lijepo smo razgovarali. Dosta stvari ste nama i pokazali, dosta svjedočanstva. Ja vjerujem da je bilo vrlo lijepo. Što bi položili na srce našim slušateljima i gledateljima? Gledateljima. Ali bi zapravo možda i ostalim ljudima. Zapravo ja bih to povezao sa životom svakog čovjeka. Takve tri važne stvari na koje mnogi više ne misle. Prvo, da je život ljudski prolazan. A mnogi danas to zaborave. Zašto to kažem? Zato što sam ja u životu vrlo teško bolestan. Bio sam bolestan i trpljenje mi je pokazalo da bez Božje prisutnosti to nema smisla. Ni ovdje biti, ni drugdje. Dakle, prolaznost. Brate i sestro, gledatelju, prijatelju, pamti na to da ti si prolazan na ovom svijetu. Drugo, znaj da ćeš živjeti dalje vječno. A to ovisi o nama, o tebi. U dobrome ili u nedobrome. Sad se bliži svetkovina svih svetih, razmišljamo o nebu, o čistilištu, a tko zna, treba i prema crkvenoj pouci i boja se malo pakla. Dakle, pamti, moji dragi slušatelju, gledatelju, ja i zajedno s vama, da poslije ovog zemaljskog života postoji drugi za koji trebamo se pripremiti. Ako ne postoji vječni život, šta ja tu radim sad? Gubim vrijeme. Gubimo sad, zaista, bez veze je to sve. I treće, da ljudski život, a i život taj zemlji, prolazan i vječnost, sve je u rukama Božjeg milosrđa, posebno sada u godini milosrđa. A završio bih da se ove godine i sljedeće, premda godina Božjeg milosrđa završava na svetkovinu Krista Kralja, da često ponavljaju riječi koje Isus dao, izdiktirao u Svetoj Faustini i rekao da mora biti ispod njegovih nogu, koja je na slici njegovog milosrđa, da ispod njegove slike, ispod slike, ispod njega milosrdnoga, gdje su evo, iz srca izišle, izlaze zrake, da bude taj natpis Isuse, uznam se u tebe, da prolazno biće koje trebalo bi misliti češće na vječnost, da rado ponavljaju, jer u tome je veliko, veliko spasenje. Isus obećao u Svetoj Faustini da često zazivamo te riječi, da kličemo milosrdnom Bogu Isuse, uznam se u tebe. Amen. Pater Andrija, ja bih se vam zahvalio za prijem, razgovor, misli se za čanstva, to ste podelili sa našim gledatelji i slušateljim. Ja vjerujem da ćemo biti u duhu molitve povezani i poželio bih vama i svima župljama obilje Božega blagoslova i sve dobro. Od vas bi se poslovio sa hvalen Isus i Marija i mir i dobro od naših slušatelja. Uvijek je.